narode, i svi oni koji ljubite i vjerni ste domovini u kojoj živite, neovisno o vašoj vjeri i nacionalnosti. Dragi iseljenici, koji ste pritisnuti teškim prilikama, bili prisiljeni napustiti svoj dom i potražiti ga u dalekom svijetu, ali ste za njega i dalje disali i bili promicateljem istine, kada za nju u domovini nije bilo mjesta. Ovo polje na kojemu i danas stojimo višeznačni je simbol jednoga naroda. Simbol tragedije, patnje i nepravde. Simbol šutnje i zabranjene povijesti. No, danas ono, više nego ikada prije, jesti mora biti i puno više od toga. Neka bude simbolom nade, bolje budućnosti, koji ćemo postići isključivo svojim djelima, i simbol suživota u različitosti do kojega možemo doći samo istinom. Blajburg tako može postati i najvećim simbolom našega zajedništva. Ukidanje saborskog pokroviteljstva nad ovom komemoracijom 2012. godine odvelo nas je daleko od toga. Podcjenjujući u svom ideološkom sljepilu upravo ključni čimbenik prepoznat kroz cijelu ljudsku povijest kao glavni pokretač jednog naroda, uskraćivanje njegovih osnovnih ljudskih i civilizacijskih prava. Takvo pravo, možda više od bilo kojega drugoga, jest pokloniti se svojim mrtvima. Nema te sile koja jednom narodu može oduzeti takvo njegovo pravo, a koja bi bila jača od snage njegova zajedništva u nastojanju da to svoje pravo vrati. Baš zato smo i danas ovdje okupljeni u broju kao nikada do sada u povijesti blajburških komemoracija. Broj koji nadahnjuje i potvrđuje. Jači smo od zla koje je u proljeće 1945. s ovoga mjesta na križne putove i u sigurnu smrt poslalo razoružane vojnike i civile unatoč njihovoj vjeri u humanizam i međunarodne konvencije. Jači smo od zla koje ih je potom izmučene i mrtve i žive bacalo u protutenkovske rovove rudarska okna i sakralo im kosti. Ali posebno moramo biti jači od zla koji od onda do danas pronalazi opravdanja za takav zločin. Žrtve bez ikada provedenog suda proglašava krivcima i falsificira povijest. Vjekovna težnja hrvatskog naroda na vlastitu samostalnu državu zloupotrebljena je putem totalitarnih ideja i sustava za vrijeme i nakon Drugog svjetskog rata. A posljednji takav pokušaj rezultirao je nedavnom agresijom na tek ostvarenu težnju za državom. Domovinski rat primjer je hrvatskog zajedništva i primjer kako se ostvaruje i bilo koji drugi zajednički cilj. Sadašnji cilj bolja je i pravednija Hrvatska. Bez tereta povijesti s kojom se nikad nismo suočili na pravi način. Manipulacija žrtvama, grijeh je počinjen s namjerom i kao takav zaslužuje našu najveću moralnu i svaku drugu osudu. Jer počinjen je u istom totalitarnom duhu kao i u vrijeme provođenja masovnih likvidacija. Jesmo li kao država osudili svaki oblik totalitarizma, baš kao što je to učinio i čitav civilizirani svijet i Europa koje smo dio? Osudili smo, deklarativno. No osuda to nije dok se ne provede i ona sadržajna, uklanjanjem svih ideoloških obrazaca ponašanja. Demokratsko društvo ima se pravo takim zvati. Tek kada svaki njegov dionik bude u stanju prihvatiti povijesne činjenice, pa čak i onda kada mu ne idu u prilog. Svi mi, i kao narod i kao pojedinci,
imamo ljudske i civilizacijske slobode i pravo na vlastita mišljenja, memorije i svjetonazore. Bit istinske demokracije i tolerantnog, pravednog društva upravo i čini ta naša različitost. Međutim, koliko god različiti bili, moramo biti spremni prihvatiti da povijesna istina samo je jedna i svi je jednako zaslužujemo. U njenom traženju jedno je bitno. Ne smijemo upirati prstom u žrtve, ma tko one bile. One nam danas, nažalost, ne mogu ništa reći, osim što svojim brojnim rasutim kostima svjedoče o razmjerima zla. Jedini opravdani način dolaska do istine je stručan i znanstven pristup i kao takav temeljen isključivo na neprijepornim činjenicama i stvarnim pokazateljima, a takav pristup mora biti iniciran i podržan institucionalno i materijalno, uvijek imajući u vidu i posljedice pogrešnog pristupa statusu žrtve kao takve ili potpuni izostanak bilo kakvog bavljenja njome od uspostave hrvatske državnosti do danas. Takvi propusti uzrokuju status quo hrvatskoga društva i okretanje u krugu vlastitih slabosti temeljenih još uvijek na isforsiranim ideološkim podjelama. Može li na takvim nezdravim temeljima biti ikakvog nacionalnog konsenzusa koji je jedno jedino jamstvo uređene i prosperitetne države? Stoga, gdje god postoje jasne i nedvojbene činjenice da je počinjen zločin nad civilima, ranjenicima, razoružanim vojnicima ili bilo kojoj drugoj ratnoj ili poratnoj žrtvi, komemoracije se trebaju održavati na najvišoj nacionalnoj razini. Samo ona država i samo ona vlast koja će imati dovoljnu političku hrabrost, mudrost i iskren osjećaj pijeteta u stanju je to i provesti. Iznimno je važno također da taj dugotrajni proces uočavanja s istinom pokreće državnička mudrost. U tom, kao i u svakom drugom procesu, važan je cilj, a do njega gotovo nikada ne vodi lakši put. On katkad mora biti usmjeravan čak i onim odlukama i potezima koji nam se u određenom trenutku, pa i danas ovdje, mogu učiniti nerazumljivima, razočaravajućima, rastužiti nas. Ta naša očekivanja čine nas ljudima. Zato i mi ne izgubimo iz vida naš zajednički cilj, jer proces približavanja njemu već je započeo, usporedno s mobilizacijom hrvatskih državotvornih snaga i ispravljanjem još jedne povijesne nepravde počinjene sjećanju na žrtve, ukidanjem pokroviteljstva nad komemoracijom blajburškim žrtvama i žrtvama križnog puta. Mi ovdje znamo tko je pokrenuo taj proces i ispravio spomenutu nepravdu. Znamo da je danas u duhu s nama i u mislima s nama i s našim mrtvima. Hvala.